Poljoprom Hrašće. Više od 25 godina brinemo o uređenju okoliša i čuvamo prirodu koja nas okružuje. Izrada travnjaka, košnja, čišćenje korovišnih površina, vađenje panjeva, rušenje drveća, tarupiranje, duboko oranje. Hortikulturni, poljoprivredni i komunalni radovi. Poljoprom Hrašće. Svakodnevno svježe meso iz domaćeg uzgoja potražite u mesnicama Navračić. Domaći čvarci, kvalitetne mesne prerađevine, sušene i dimljene na klasičan način. Tradicija i kvaliteta. Mesnice Navračić. Poštovani gledatelji Z1 televizije, dobrodošli u emisiju Od polja do stola. Ostanite s nama i ove nedjelje. Evo što nas očekuje. Zagreb obilježio Svjetski dan školskog mlijeka. Održana manifestacija Vrijedne ruke žena u ruralnom prostoru grada Zagreba. Uoči Svjetskog dana životinja posjetili smo Zagrebački zoološki vrt. Svjetski dan školskog mlijeka grad Zagreb obilježio je na farmi Grgat u Lužanu kraj Sesveta. Hrvatska mljekarska udruga posljednje srijede u rujnu obilježava Svjetski dan školskog mlijeka, pa je tako bilo i ove godine. Ovog puta na farmi Sanje i Darka Grgata u Lužanu. Cilj je istaknuti važnost i veću potrošnju mlijeka u školama, a mlijeko je prehrambena namirnica u kojoj su najbolje izbalansirani svi nutrijenti. Dakle, sve unutra imate. I masnoće. Ništa protiv tih masnoća ne treba reći. One su korisne i zdrave. Masnoće imaju svoju svrhu. Bjelančevine, minerali, vitamini. Dakle, izvrsno izbalansirano za jedan dobar doručak. Naravno, uz voće, ove pahuljice i ne znam što je. Izvrsno. Dakle, ima veliki postotak. Dakle, osigurava dnevnu potrebu za 16% za proteine, 15% za masti, dakle za kalci, koji je dnevni unos kalcija, može se osigurati čak 30% potrebnog dnevnog unosa. A da ne govorimo o D vitaminu, znamo i sami u ovoj pandemiji koliko je to važno, to je vitamin A, E, kompleks vitamina B i tako dalje. Dakle, sigurno je mlijeko jer 5000 godina je staro kao prehrambena namirnica u ovom ili onom obliku. To nešto govori za sebe, neka tako ostane i u budućnosti. Obilježavanju Svjetskog dana školskog mlijeka pokrovitelj je grad Zagreb, a došla ju je podržati ministrica poljoprivrede Marija Vučković, koja je zahvalila svim organizatorima i sudionicima ove promotivne aktivnosti. Prema našim podacima, 50% roditelja podržava itekako provođenje školske sheme. Vjerojatno taj broj značajno je viši. U principu na ankete odgovaraju svi pozitivno, nego mi ne stižemo sve anketirati. I prema našim podacima dodatno, školska djeca, ako govorimo o statistici, doista piju najčešće čokoladno mlijeko, vole, odnosno iskazuju interes za čokoladno mlijeko, ali ipak 29% njih pije jogurte, probiotike, 30% svaki dan mlijeko i mi želimo naravno taj broj povećati jer je to važno, jer je to zdravo, jer je to prepoznala Europska komisija, su to prepoznale međunarodne i naše zdravstvene organizacije, a naša školska shema koja se provodi već niz godina, godišnje je vrijedna nešto više od 18 milijuna kuna, pri čemu se dio omotnice odnosi na voće i voćne proizvode, dio na mlijeko i mliječne proizvode. Ove godine smo donijeli nekoliko važnih promjena, nastojimo produbiti interes, olakšati administrativne procedure, bolje promovirati, pokušat ćemo učenike još više zainteresirati za ove naše zajedničke stavove u pogledu javnog zdravstva putem web portala, interaktivnog rada, digitalnih edukativnih materijala, pa se nadamo da ćemo postići napredak i u korištenju omotnice i u pogledu broja škole koje sudjeluju u shemi i isto tako naravno u pogledu broja učenika. Za povećanje zdrave hrane u školstvu zalaže se i grad Zagreb, rekla je pročelnica Gradskog ureda za obrazovanje Tatjana Dalić, pozdravljajući okupljene u ime gradonačelnika Tomislava Tomaševića.
da se uravnotežena prehrana, zdravi način života naše djece u predškolskoj i školskoj dobi dodatno potencira, da se mlijeko kao sastavni dio prehrane dodatno potencira, jer se zna da 70% kalcija, svih proteina i vitamina se nalazi u mlijeku. I koristim priliku da pozdravim ovu dragu djecu, da pozdravim domaćina, organizatora, da pozdravim možda nešto što u ovom trenutku trebamo i posebno istaknuti, sve nastavnike, sve učitelje, kroz edukativne radionice, posebna predavanja, posebne vježbe i igraonice u dječjim vrtićima, osnovnim školama potenciraju upravo ovu priču koju smo danas 22. put obilježili u ovakvom prekrasnom okruženju. Čak mislim, ako je i skromnije okruženje, na izvornom mjestu ljudi koji se izvorno proizvode nešto što svima nama dobro koristi, možda nekad i manje bolje. Pročelnik za poljoprivredu Dejan Jajić podsjetio je na velike mogućnosti Zagreba u proizvodnji hrane. Ono što treba reći da svi proizvođači sa područja grada Zagreba podržavamo ih kao grad Zagreb, kao ured za poljoprivredu, i ono što je najznačajnije da poljoprivreda grada Zagreba je značajna i svi oni koji misle da je to samo Trg bana Jelačića, imamo prekrasne, predobre proizvođače koje se potiče da opstanu, a naravno da nam je najzahtjevniji posao i ono što želimo ustrajati na tome da probamo mlade zadržati i da im ukažemo na važnost poljoprivrede. I naravno ono što je i rekla ministrica, da kroz sve ove naše aktivnosti, kroz potporu, kroz pomoć edukativnu, da potaknemo mlade ljude da ostanu živjeti u ruralnim područjima, jer 2/3 grada Zagreba je ruralno područje. Da interesa za ostanak mladih na selu ima, pokazuje i mali Marko, koji ne samo da voli mlijeko, nego i zna sve o kravama. Moj tata se inače isto bavi s kravama, jer moje nisu onako za mlijeko, nego se većinom pasu za telat. I imaju mlijeko za telat, tako da može i rasti. I te krave kao se drži da čiste parcele. I onda mi znamo njih hraniti šašrotom ili puštima na travu i znamo njim voziti vodu. A kako ti tati pomažeš? Na koji način? Pa u buduće kad vozi vodu, onda mu ja pripremim cijev, jer to ćemo s ceste, i onda da pripremim tu cijev, otvorim stranicu i onda on otvori i dade vodu i onda se toči. Hoćeš se ti kad budeš veliki i baviti stočarstvom? Da, želim. Darko Grgat, ovogodišnji domaćin, stočarstvom se bavi već 20 godina. Mi smo imali 5-6 krava i hodali smo vam na tržnicu, ne? E onda kako se dijete rodilo, ne, onda više nije bilo moguće, se nije imao tko ići na tržnicu. I onda smo vam jednostavno odlučili se baviti mljekarstvom. Samo mlijeko, čisto mlijeko. I to je znači 2001. Skrenuo sam sa 6 krava do 2006. 6. 7. sam imao najviše. Onda sam imao, ne znam, nekakvih, ja mislim da je bilo 34 ili 36. Bez kupovanja, sve vlastiti uzgoj. Znači, iz vlastitog uzgoja. E onda nakon toga, znači prva ona kriza koja se 2008. dogodila, onda sam nešto malo smanjio opet bio, pa drugi put smanjio u 2012. Onda se polagano dižeš, pa znači tu je nekakvih 20 godina, nije cijelih, nešto fali. Koliko stvaram taj OPG. Ne? Jer ovo sve kad vidite, toga ničega nije bilo do 2001. To je znači vlastitim sredstvima kaj sam uspio napraviti i uz pomoć grada Zagreba, normalno. Jer tu je gradski ured za poljoprivredu jako puno odigrao i jednostavno smo uspio se nekako održati to. Dok puno ljudi je u međuvremenu čak prestalo sa tim poslom, jer da je sad to rentabilno, ne znam koliko, nije, ali može živjeti. Bilo bi najbolje kad bi ova cijena mlijeka otišla malo gore, ali ja kompenziram sa direktnom prodajom. Mljekomat, izravna prodaja, ok, to kompenziraš cijenu, ali bilo bi bolje kad bi bila i osnovna cijena mlijeka normalno veća. Ne bi ljudi bi ipak zadržali to stado matično koje ima Hrvatska.
Radi se o maloj farmi s 21 grlom i proizvodnjom od 120 do 140 tisuća litara mlijeka, a potrošači dolaze na farmu gdje se snabdijevaju s mlijekom na postavljenom mljekomatu. To nije toliko iz sela, većina su to ljudi sa strane i iz grada koji putuju, ne znam, ili na posao ili imaju vikendice tu negdje i uzimaju si. Imaju domaćih ljudi, uzimaju si po, za sir da si naprave doma i tako. Gledajte, mljekomat je ok ako ima neko voziti, ali trebaš ti odvesti mlijeko u Zagreb ili negdje gdje već je, to je isto posao koji iziskuje, ne znam, 2-3 sata na dan, a ja toga nema. Pomaže mi otac sa mehanizacijom kad zatreba, ali uspijemo pokriti. Zato jesam išao nekakvu, nađeš nekakvu sredinu, znači moraju biti adekvatni strojevi da možeš sve to obaviti u pravodobno vrijeme. Ministrica je poručila da im je sektor mljekarstva izuzetno važan i da će učiniti sve da se dalje razvija. No, podsjetila je da je nakon ulaska u Europsku uniju proizvodnja mlijeka padala po stopi od 4 do 5% godišnje, ali prošle godine taj je trend zaustavljen. Naročito u drugoj polovici godine. U drugoj polovici godine u odnosu na iste mjesece 2019. godine smo uglavnom imali rast i takav se trend do 7. mjeseca ove godine nastavio. U 7. mjesecu 2021. godine, odnosno 2020. imali smo određen pad. Dodatno treba izraziti bojazan s obzirom na kretanje cijena stočne hrane, na jedan novi šok koji je pogodio sve sektore govedarstva, a nama se po analizama čini da je opet posebno pogođen sektor mliječnog govedarstva, također dodatno i sektor svinjogojstva. Dodatno se dakle suočamo s novim poremećajima koji već sve zajedničke napore udruga, znanosti, administracije, a najviše svih od onih koji opstaju u ovom teškom poslu u kojem nema ni bolesti, ni odmora, ničega, koji je dodatno, dakle, dodatno izaziva bojazan i strah od budućnosti. Pa ću reći, što se tiče proizvodno vezanih plaćanja, ona će se nastaviti i mi smo uspjeli zadržati tu omotnicu u idućem programskom razdoblju. Što se tiče dodatnih potpora, nedavno smo objavili u e-savjetovanju nacrt programa vrijednog 20 milijuna kuna koji je predviđen prvenstveno kao potpora malim proizvođačima i danas ću ovdje reći taj će se iznos udvostručiti. Najmanje udvostručiti i nadamo se da će to u ovom vremenu, u ovom kratkom vremenu, donekle umiriti sektor. Vratimo se na kraju i samom Svjetskom danu školskog mlijeka, u koji se Hrvatska uključila od samog početka. Vera Volarić kaže da je akcija koja traje već 22 godine pomogla većoj potrošnji, odnosno potražnji za mlijekom i mliječnim proizvodima. Zaista ima pomaka, ne mogu ja reći da su samo zaslužni mediji, zaslužni smo svi, zaslužna je i struka i institucije, ali mislim da je i svijest ljudi, da je svijest ljudi isto sada na jednom drugom nivou, jedno vrijeme mlijeko baš nije bilo popularno, pa su rekli ne znam, mlijeko deblja, mlijeko ovo, mlijeko ono, masno i tako dalje, no mislim da je to sve nekako palo u vodu, ali mislim da su stvari se posložile, mislim da danas zapravo jedan kvalitetan doručak je nezamisliv bez mlijeka, ja mislim da nam to potvrđuju i naše škole i vrtići, ali mislim da i dalje treba raditi, to je na roditeljima, oni su uzor djeci, dakle ako roditelji protežiraju na bilo koji način, prihvaćaju mlijeko i mliječne proizvode, onda sasvim sigurno to ima smisla i samo da ga je više. Nažalost, Hrvatska nije dostatna u mlijeku, to svi znamo, nije dostatna u sirevima i tako dalje, ali Bože moj, ovo što imamo trebamo cijeniti, to je kvalitetno i ona poruka potrošačima: kupujte hrvatsko, kupujte mlijeko sa hrvatskih farmi. Tu ne pomažete samo, ne znam, farmera, tu pomažete, to je teški jedan gospodarski sektor. Pa ako je i kunu nekada ili pola lipe, ako je i više, oni koji to mogu si priuštiti, jer naše je mlijeko naprosto kvalitetno. To je dokazano, to je provjereno, to je visoka kvaliteta, Hrvatska je nezagađena, Hrvatska je zelena i mislim da ove krave na našim pašnjacima, pa šta ljepše i bolje, dakle kupujmo hrvatske proizvode. U drugom dijelu naše emisije govorimo o manifestaciji Vrijedne ruke žena u ruralnom prostoru grada Zagreba. Pod pokroviteljstvom grada Zagreba na Europskom trgu održana je manifestacija Vrijedne ruke žena u ruralnom prostoru grada Zagreba, a u sklopu projekta Ruralne Evropljanke. Sve sa ciljem kvalitetnijeg sudjelovanja žena u gospodarskom životu i realnijem vrednovanju njihova rada. U Hrvatskoj su žene
Iako čine 50% stanovništva, vlasnice tek 30% OPG-ova. Neke od njih s ruralnih prostora grada Zagreba i okolice predstavile su svoje uglavnom poljoprivredne, ali i druge proizvode. Ovaj današnji događaj ocjenjujem vrlo pozitivno. Znači, ovdje su žene ruralnog područja cijele Hrvatske, najuzornije, odnosno i one koje su postale najuzornije i one koje će postati najuzornije. I željela bih pohvaliti zaista Dijanu Katicu zajedno sa klubom Selo, da je uopće organizirana ovakva jedna manifestacija, da našim dragim Zagrepčanima možemo ponuditi sve ono što vrijedne i marljive ruke rade na svojim poljima, u svojim domaćinstvima. 2017. godine ja sam vam bila najuzornija hrvatska seoska žena i predstavljala sam vam grad Zagreb. Eto, i dalje sam na poziciji na kojoj me vidite i raduje me to sve skupa. Radimo svoje proizvode vrlo kvalitetno, certificirani smo za svoja 4 proizvoda. Kao što se već zna, naši proizvodi ne sadrže nikakve aditive, nitritne soli i to sve skupa. Ono što proizvedemo, to i prodamo, jest da u vrijeme korone to je sve skupa slabije išlo. No međutim, evo, otvorilo nam se tržište. Ja se nadam da će se ljudi i cijepiti i da ćemo biti svi na kraju zdravi. Daj Bog zdravlje, da i dalje radimo, napredujemo i svima skupa sretno na ovoj prodaji. Mi danas vam imamo otprilike 10 različitih proizvoda. Znači, od toga jedan je sirup, gdje imamo nekakvih 11 vrsti domaćih sirupa koji su rađene po bakinim receptima. Imamo sirupe za zdravlje iz bakine kuhinje sa medom i prženim šećerom, tinkture, sokove, čajeve, džemove. Kao što znate, već eto, surađujemo više niz godina. Danas ću ja i sudjelovati u panelu i bit će pitanja o tome kako žene danas uspijevaju u ruralnom razvoju, kako to funkcionira i sve. Sreća je u tome što žene imaju viziju. Žena ima viziju, ima ideju kako zapakirati marketing i tako, a druga priča je što imaju dobre muževe koji ih prate. Znači, ako dobar muž prati dobru ženu, uspjeh je zagarantiran. Izuzetan po mome događaj, nakon toliko dugo zatvorenog prostora, nace na trgu Evropskom, to je zaista jedna velika stvar, jer smatram da sva događanja na otvorenom, da je to jedan veliki prozor i poveznica sa svijetom. Koliko su žene u ruralnim dijelovima grada Zagreba napravile, to se zaista može vidjeti iz priloženog. Meni je drago jer smo evo na jednom evropskom trgu, jer smo zaista po svemu ovome što je izloženo dio Europe. Ako krenem od moga rada, ručni rad, ruralni krajevi, ljepota koja ima svoj produžetak. I zato ovakva događanja znači puno. Isto bih htjela najaviti ova moja mala izložba, to je opus moga rada. Ona je 3.12. u srcu Beča u našem veleposlanstvu, a onda ćemo krenuti po svim većim evropskim gradovima, baš zbog ovog što sam vam rekla. Budimo prozor u svijet, pokažimo Hrvatsko, pokažimo ruralno, podržimo poljoprivredu, podržimo vrijedne ruke, jer na kraju krajeva mislim da od toga sve kreće. Evo, imamo široki spektar proizvoda, sve su to naše domaće biljke. Mi zagovaramo da su naše domaće biljke jednako vrijedne kao i sve ove uvozne. Posebno bih istaknula tu šipak sa medom za imunitet, za jačanje organizma. Šipak je prepun vitamina, on je posebno jak što se tiče C vitamina. Med je naš domaći, mi imamo pčelice. Zatim imamo suhe jabuke, isto od naših starih jabuka. Začinske soli kao domaću vegetu i začinsku sol sa gljivama.
Evo imamo razne vrste džemova. Posebno smo ponosni na ovaj džem od šumskih jagoda. Imamo i sirup od bora, to je super za djecu, za kaša, čisti pluća. I evo, imamo još i gljive suhe i razne sirupe. Dakle, sve ono što je fino, zdravo i ukusno. Tamo mi je grunt kod Jastrebarskog na Pleševici. Znači, na pol brega smo i to je sve čista priroda, nema zagađenja. Ja živim u Zagrebu, radim u Zagrebu, vikendom sam zapravo na selu. Moji su dolje i moji se najviše, zapravo na mog tatu je OPG, a svi radimo. Bavimo se ekološkim uzgojem aronija u jednom malom selu na Baniji kod Gline. Momentalno smo, evo, poslije potresa u velikim problemima, ali guramo i dalje. Selo se zove Donji Klasnić. Proizvodimo ekološku aroniju, ona nam je primarna. Od nje radimo pekmeze, džemove, prahove, čajeve. Poslije toga imamo pčele, za koje smo jako ponosni na naš med, na Baniji, kesten. Imamo ajvare, našu papriku isto domaću. Znači sve što je ovdje sa stola, to je iz našeg vrta. Održana je i panel rasprava na kojoj su sudjelovale Marijana Petir, predsjednica Odbora za poljoprivredu i selo Hrvatskog sabora, zastupnica u EU parlamentu Sunčana Glavak, Jelena Đigum, ravnateljica Uprave za stručnu podršku razvoju poljoprivrede i ribarstva, Dijana Katica, predsjednica Hrvatske udruge za turizam i ruralni razvoj i Katica Jerleković, predsjednica udruge Uzorne Hrvatske seoske žene, ali i dio žena koje su na prigodnom prodajnom sajmu predstavile svoje proizvode. Pa prije svega mislim da je značajno govoriti o ruralnim ženama, o njihovoj multifunkcionalnoj ulozi, o tome koliko su one kreativne i koliko su važne za očuvanje u stvari života na ruralnom prostoru. Dakle, one proizvode hranu, čuvaju biološku raznolikost, čuvaju naše vrijednosti, ali koliko su domišljate, evo možete vidjeti i na ovom štandu, dakle žene iz Petrinje, iz Nebojana, iz Sisačko-moslavačke županije, koje su osmislile još dodatne aktivnosti kako u stvari naći dodatne sadržaje na hrvatskom selu, a naša je uloga tu da ih podržimo, da im pomognemo i da im osiguramo i financijska sredstva kako bi ti njihovi projekti se mogli realizirati. Ovdje su sudionice iz cijele Hrvatske, dakle prvenstveno to jest projekt grada Zagreba i žena koje žive u ruralnim dijelovima grada Zagreba, ali naravno da one na mnogobrojnim manifestacijama razvijaju svoju suradnju i jedne od drugih uče, razmjenjuju iskustva, prikupljaju ideje i zato mislim da je ova manifestacija važna jer ovdje građani grada Zagreba mogu iz prve ruke nabaviti njihove proizvode koji su kvalitetni i napravljeni s ljubavlju. Dakle, ovo je samo dijeliš bogatstva koje ima Republika Hrvatska od svega onoga što se kod nas proizvodi. Ne smijemo reći kupujte samo hrvatsko, ali kupujte provjereno domaće i ono zapravo što možete okusiti, gdje možete otići vidjeti izvor gdje je to nastalo. Mislim da je ovo sjajna prilika da se svi suočimo s onim što Hrvatska ima. Prema zadnjim pokazateljima na razini Europske unije, 30% stanovnika Europske unije živi u ruralnim područjima. 30% žena su nositeljice nekog vida poljoprivredne proizvodnje. Žene su zapravo u višestrukoj ulozi. Vi znate da se moraju multiplicirati ako se i bave kao poduzetnice poljoprivredom, ali imaju i one druge obaveze. Tako da su i žene u ovoj pandemiji zapravo podnijele najveći teret. Ono što moramo promijeniti je svakako struktura stanovništva koji se bavi poljoprivredom. Preko 40% uključenih u poljoprivrednu proizvodnju starije od 65 godina. To je jedan novi izazov zapravo koji će doći kroz financijsku potporu s razine Europske unije, ali jednako tako iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost. Financijski okvir postoji, financijska sredstva postoje, samo ih treba iskoristiti. Mislim da je to sjajna prilika da promijenimo način bavljenja poljoprivrednom proizvodnjom. Žene jednako tako moraju izaći iz one sjene možda u kojoj su stalno i pružiti priliku da se koncept bavljenja poljoprivredom digne na jednu sasvim novu razinu. Vi gledate emisiju Od polja do stola na Z1 televiziji.
Ostanite i dalje s nama. Zagrebački zoološki vrt danas je započeo s obilježavanjem Svjetskog dana životinja 4. listopada, tako što je obilježio Dan timaritelja. No program je pripremljen i za sljedeći vikend u Dumovcu. Upoznao nas je ravnatelj zoološkog vrta Damir Skok. Danas smo započeli sa obilježavanjem Svjetskog dana životinja koji je ujedno i dan timariteljima, pa evo danas imamo sa našim dragim timariteljima i vođene ture i edukacijsku zabavu za djecu kako bi što više naučila o poslu timaritelja, o uzgoju životinja, o brigi za njima, obogaćivanju životnog prostora i zaštiti ugroženih vrsta koje je prvenstveno naša uloga danas modernih zooloških vrtova. Pa evo brojna djeca su danas uživala u zoološkom vrtu i upoznala što su to timaritelji, ujedno Svjetski dan životinja je njihov dan. Iduću subotu zajedno, znači Grad Zagreb, ustanova Zoološki vrt i u suradnji s prijateljima životinja obilježavamo u samom skloništu za nezbrinute životinje Grada Zagreba u Dumovcu Svjetski dan životinja. Imamo prekrasnu predstavu za djecu, lutkarske scene Ivana Brlić-Mažuranić, imamo zbor Kikići, prijatelji životinja rade tradicionalni VG piknik, imamo poklon DM-a za svakog udomljenog psa ili mačku, obilazak skloništa i upoznavanje sa radom skloništa i ono što nam je uvijek najdraže na otvoriti vrata skloništa kako bi ljudi vidjeli uvjete u kojima držimo naše pse i mačke i čim ih dovedete u samo sklonište puno prije će udomiti ako su to htjeli neko psa ili mačku. Broj pasa i mačaka u azilu trenutno se povećava. Nakon onih mjera oko COVID-a i smanjenog ili ograničenja putovanja, kada smo imali puno manji broj pasa, situacija se opet diže. Znači ono što sami sumnjamo oko dovođenja pasa u Zagreb kako bismo ih mi udomljavali je sigurno točna. A drugi izazov imamo što sve više mačaka koje je nekad neko smatrao kvartovski mačaka nam dolazi, malih mačića, ranjenih mačeka, no eto, zato upravo radimo ubrzano na samom projektu izgradnje novog skloništa za mačke, ali trenutni kapacitet od oko 25 mačaka nam je premali. Bila je to prigoda da malo bolje upoznamo i Zagrebački zoološki vrt. U samom zoološkom vrtu mi imamo 377 vrsta životinja kroz i otprilike 8800 jedinki. Radimo brojne projekte što samog uzgoja ugroženih vrsta, njihovo održavanje populacije, što kroz edukaciju apeliramo i učimo u našu mlađu generaciju oko potrebe zaštite flore i faune u svijetu, ali i kroz očuvanje biološke raznolikosti u samom našoj okolici. Kada je to potrebno, zoološki vrt zbrinjava i sve divlje životinje Grada Zagreba, a broj intervencija mjeri se u tisućama. Uloga naše ustanove koja se zove Zoološki vrt, ali koja je u svojim sastavima i sklonište i naše hvatače, je izbrinjavanje svih divljih životinja Grada Zagreba, ranjenih, poletaraca, mladih životinja, pa vjerujem da ćemo završiti ovu godinu na preko 2000 intervencija i na brojnim životinjama koje smo ili izliječili ili odhranili pa vratili u prirodu, tako da uloga i ovog zoološkog vrta je vrlo, vrlo velika u samom smislu. Mislu zaštite divljih životinja Grada Zagreba. Građani često zovu zoološki vrt i traže pomoć, i to ne samo za kućne ljubimce, nego sve više i za divlje životinje. U samom Dumavcu mi imamo infocentar koji funkcionira od 0 do 24 sata dežurstvo i otprilike imamo oko 15 intervencija dnevno. Od toga otpada čak sada većinom na divlje životinje, manje na pse i mačke. Na kraju, dodajmo da je broj posjetitelja u zoološkom vrtu sve veći, ali još uvijek nije dosegao pred-covid vremena. Kada uspoređujemo prošlu godinu, gdje smo bili gotovo 2 mjeseca zatvoreni, i ovu godinu naravno da je situacija bolja i bilježimo veliki porast broja posjetitelja, no još uvijek tu nedostaje turista u Gradu Zagrebu da bismo se vratili na razinu 2019. godine kada smo imali ukupno 480 tisuća posjetitelja. Poštovani gledatelji Z1 televizije, to bi bilo sve za danas u emisiji Od polja do stola. Gledajte nas ponovno sljedeće nedjelje u ovo isto vrijeme. A do tada, lijepo vas pozdravljamo!